Nadam se da će ova naša saradnja biti nastavljena i u narednom periodu. Mi smo danas pozvali predstavnike Skupštine Srbije i potpredsjednika Krkobabića da posjete Bijeljinu i Republiku Srpsku, da će nam biti svakako dragi gosti i da tom posjetom unaprijedimo našu saradnju. Ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim Skupštini Srbije, svim organima Republike Srbije i predsjedniku Vučiću na značajnoj pomoći koju je uputio Republici Srpskoj i gradu Bijeljini o velikim najavljenim projektima i projektu finansiranja autoputa. To za nas iz Bijeljine, iz Republike Srpske zaista mnogo znači, da imamo bržu, jaču, bolju i ljepšu vezu sa našom maticom Republikom Srbijom, jer mi u Republici Srpskoj zaista smo naslonjeni na Republiku Srbiju, posebno na grad Beograd, i novi autoput koji će biti urađen zaista će nam mnogo značiti da brže stižemo i da imamo čvršće i jače veze. Tako da nadam se da će ti projekti u skoroj budućnosti biti realizovani i želim da kažem da je vlada Srbije na čelu sa premijerkom i sa predsjednikom Srbije već do sada uložili negdje oko 80 miliona evra u Srbiju, a da će taj iznos biti mnogo veći u narednom periodu. I ja kao građanin Bijeljine, kao potpredsjednik Skupštine grada Bijeljina, zaista sam na tome mnogo zahvalan.